Dobar dan u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN, ja sam Adriana Kurtiša, vijesti dana. Islamska država ubila je hrvatskog državljanina Tomislava Salopeka, javljaju strani mediji pozivajući se na izvore bliske terorističkoj organizaciji. Pero Gudelj i dalje životno ugrožen. U posljednjih 5 godina broj zahtjeva za azil u Njemačkoj znatno povećan. U poslijepodnevnim satima svjetske agencije su objavile vijest da je hrvatski državljanin Tomislav Salopek, kojeg su oteli pripadnici Islamske države, ubijen. Zvanične potvrde hrvatske vlasti još nemaju, rekao je na vanrednoj preskonferenciji hrvatski premijer Zoran Milanović. Francuski AFP objavio je na svom Twitter profilu informaciju da je Tomislav Salopek pogubljen temeljeći je na vijesti internetske stranice Sitel Intel Group. U 17 sati javnosti se obratio hrvatski premijer koji je na početku preskonferencije rekao da ne može sa 100%-nom sigurnošću tvrditi da je vijest o Salopekovom pogubljenju tačna. Naglašavam, ne možemo sa 100%-nom sigurnošću potvrditi da je to istina. Ne znam hoćemo li i moći sljedećih dana, ali ono što vidimo ne izgleda dobro, ne izgleda lijepo, izgleda grozno. Milanović je rekao da je u stalnom kontaktu sa egipatskim institucijama i državnicima. Nećemo prestati tražiti kopat do zadnjeg trenutka dok god postoji tračak nade. Dakle, još jednom naglašavam, ne možemo, niti znamo kako sa 100%-nom sigurnošću tu potvrditi, ali eto, bojim se da se dogodilo po prvi puta hrvatskom građaninu ono što se nažalost događa građanima drugih država. Na pitanje da li će se povećati sigurnost u samoj Hrvatskoj, premijer je rekao da su već dobro organizovani. Dobro organizirana država i stalno smo na oprezu, ali moramo nastaviti živjeti normalno, jer o tome se ovdje i radi. Dakle, ovo je pokušaj nekih ljudi, meni toliko dalekih i nedokučivih, da razbiju naš način života. Čuli smo puno puta to, dakle, to ne smijemo dopustiti, jer onoga trena kad se to dogodi, kad nas to počne preuzimati, izgubili smo to. Hrvatski mediji javljaju da je informaciju o pogubljenju Salopeka potvrdio i izvor iz egipatskog dnevnika 7 dana. Hrvatski premijer pak tvrdi da se ulažu napori da se utvrdi autentičnost fotografije te upozorava sve građane da se čuvaju ako putuju na područja na kojima postoji opasnost od napada islamističkih skupina. Iz Ureda predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović saopćeno je kako ona otkazuje sve najavljene aktivnosti do kraja dana zbog obavljanja drugih državničkih poslova. U Vrpolju, mjestu porijekla Salopeka, od momenta od kako je objavljena vijest o njegovom pogubljenju, zavladala je mukla tišina. Njegova najuža porodica ni danas kao ni proteklih dana nije htjela stati pred kamere. Razumljivo, šok je odveć preveliki. U šoku su i susjedi. Ankica kaže da ne vjeruje da se ovakvi zločini dešavaju u srcu Europe. Ne mogu zamisliti, uopće ne mogu doći do sebe. Bila sam preneražena i šokirana s tom vješću, još sam to na poslu čula. Sam kraj radnog vremena, nisam mogla vjerovati da se šta tako događa u današnjem vremenu u srcu Europe, tako šta da se dozvoljava da čovjek ne može otići negdje u zemlju i zarađivati za svoju obitelj. Evo, ništa drugo. Susjed Slavko se ipak nada da će Salopek naći mir na drugom, kako kaže, pravednijem svijetu. Obični ljudi su tako izgleda u ovom kapitalističkom sustavu premali da bi nešto moglo se učiniti. Nadajmo se da će u ovom životu iza naći utjehu i da će biti među onim pravednicima i gledati lice našeg spasitelja. Ni najuži prijatelji Salopeka koji su u stalnom kontaktu sa porodicom nisu bili spremni stati pred kamere, samo su kratko prokomentarisali da ni oni i dalje nemaju zvaničnu i 100%-nu potvrdu vijesti o Salopekovom pogubljenju. Aziz Hasanović, zagrebački muftija koji je ranije pozvao na spašavanje života Tomislava Salopeka, danas je boravio u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Muftija Hasanović je rekao da danas svjedočimo raznim zloupotrebama vjere i islamskih načela. Očito da postoji nepravda, da postoji zlouporaba, da postoji diskriminacija po različitim osnovama, da postoji korupcija po različitim osnovama. Neshvatljivo je gledati ove prizore svaki dan iz muslimanskog svijeta koji hrle prema Europi. To je za normalnog čovjeka neshvatljivo i nepojmljivo. I mora se muslimanski svijet iz temelja preispitati svoj odnos prema vlastitom narodu, prema vlastitom stanovništvu i vidjeti
što učiniti kako bi zastavili ove trendove, negativne trendove prema muslimanima, muslimanskom svijetu, a analogno tome i prema islamu. Na porođajnom odjelu kantonalne bolnice Zenica protekle noći preminula je 25-godišnja H.A. iz Žepča i jedna njena beba, dok je druga beba preživjela. Ovu informaciju je potvrdila glasnogovornica Zeničke bolnice Aida Buro, koja je kazala da se smrt bebe i majke dogodila na porođajnom odjelu. Buro nije imala informacije o zdravstvenom stanju preživjele bebe, niti bilo kakve druge informacije. U skladu sa zakonskim propisima zatražena je obdukcija tijela kako bi se utvrdili uzroci smrti. Stanje Pere Gudelja, koji se već drugi dan nalazi na intenzivnom odjeljenju klinike za neurokirurgiju Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, i dalje je nepromijenjeno, što znači da je još uvijek životno ugrožen. Pero Gudelj se već drugi dan nalazi na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, a njegovo stanje isto je kao i od momenta kada je primljen na ovu kliniku. Iza njega je sedmosatna operacija, ali njegovi vitalni parametri i dalje su nestabilni. Stanje pacijenta inicijala PG, rođenog 1955. godine, koji se liječi na klinici za neurohirurgiju, odnosno na intenzivnom odjeljenju ove klinike, još uvijek je izuzetno teško. On je pod stalnim nadzorom ljekara i u ovom trenutku ne možemo dati detaljnije informacije koje se odnose na operativni tok i sam način liječenja, s obzirom da još uvijek nismo dobili apsolutno nikakvu dozvolu od strane porodice, što je obično što mi uvijek tražimo u ovakvim slučajevima. Prema riječima glasnogovornice Kliničkog centra, više informacija o daljem liječenju Gudelja bit će poznato u narednim danima. U protekla dva dana on je bio u izuzetno teškom stanju, dakle životno je ugrožen i bio i još uvijek jeste, tako da nije bilo nikakvih značajnijih promjena u pogledu stanja. Podsjećamo, Gudelj je prije dva dana pronađen nedaleko od Viteza sa prosilnom ranom glave i u teškom stanju. Nakon ukazivanja prve medicinske pomoći u Novoj Bili, Gudelj je prebačen na dalje liječenje u Sarajevo. Suša koja u proteklih mjesec dana vlada u Bosni i Hercegovini već je nanijela ogromne štete poljoprivrednim proizvođačima. Samo u Republici Srpskoj direktna šteta bi mogla iznositi više od pola milijarde konvertibilnih maraka. U Posavini je zatraženo i proglašenje stanja prirodne nepogode, a na mukama su i poljoprivrednici u Brčkom. Šteta u poljoprivredi na području Federacije Bosne i Hercegovine u proteklih 6 godina iznosi 2 milijarde konvertibilnih maraka, dok će po najavama iz Udruženja poljoprivrednika Republike Srpske ove godine šteta u ovom entitetu biti veća i od pola milijarde konvertibilnih maraka. Njive su već danima suhe, usjevi iscrpljeni, a poljoprivrednici očajni. Sigurno da je kukuruz sad u kritičnoj fazi, to je faza oplodnje i nedostatak vlage će odraziti sigurno puno na količinu, u stvari na kvalitet samog kukuruza. Šef pododjeljenja za poljoprivredu u vladi Brčkog distrikta Ferhat Čevanović ističe da će u ovom kraju ove godine očekivani rod kukuruza biti prepolovljen. Nešto bolja situacija jedino uz poljoprivredne površine u blizini rijeka. Mi otprilike u blizinama rijeka, prije svega Save, Tinje i Brke, imamo kvalitetnija zemljišta koja uz određenu agrotehniku, odnosno agrotehničke mjere, daju puno više i kulture koje su zasijane na tim površinama relativno dobro podnose novo nastalo stanje, odnosno sušu, odnosno ovaj period bez padavina. Kukuruzom je zasijano oko 7000 hektara na području Brčkog distrikta. Predsjednik Udruženja poljoprivrednika Sava Drago Novaković rekao je krajem jula mjeseca da prosječni prinosi neće biti veći od 3 tone po hektaru ukoliko se suša nastavi, a kvalitet neće biti zadovoljavajući ni za silažu. Poljoprivrednici kažu da ništa bolja situacija nije ni kod povrtlarskih kultura, posebno kod paradajza i paprike. Suša koja je zahvatila Bosnu i Hercegovinu podjednako prijeti svim poljoprivrednim proizvođačima, ali i krajnjim kupcima. U BH entitetu već apeluju na stočare da uzimaju dodatne zalihe kukuruza i stočne hrane, u protivnom će doći do rasprodaje stoke. Ako se to desi, treba će 2 do 3 godine da se obnovi stočni fond. Smanjenje proizvodnje mlijeka i mesa je već sasvim evidentno, a evropsko i svjetsko tržište, kako tvrde iz Udruženja poljoprivrednih proizvođača RS-a, već crpi robne rezerve. Na rezervama su i poljoprivredni proizvodi, naročito pšenica. Najteža situacija sa usjevima je od Gradiške do Bijeljine. U Orašu očekuju i proglašenje elementarne nepogode. U nastavku centralne informativne emisije poslušajte današnji komentar Mime Šahinpašića. Mimo, izvoli.
Hvala lijepa, Adriana. Poštovanje, dragi gledalci, nema kraja ludovanju, ej, boga mi, bez obrazluku političke oligarhije ovdašnje. A kako je biti političar i obični smrtnik u ovoj zemlji? Evo teksta. Prvo ono što je objavio Centar za istraživačko novinarstvo, nakon što mu je, kako mu to po zakonu pripada, po isteku mandata u parlamentu Bosne i Hercegovine, godinu dana svakog mjeseca dolazilo oko 2250 eura, Slavko Matić nije se uspio zaposliti u nekoj od struktura vlasti u Sarajevu, jer u to doba njegova stranka HDZ Bosne i Hercegovine nije bila dio vladajuće većine. A onda je uz dogovor sa stranačkim kolegom, tada premijerom Posavskog kantona, Marijanom Oršolićem, našao rješenje. Tražio sam rješenje i u razgovoru sa prijateljima rekli su da ne idemo izmišljati nikakvu toplu vodu, postoji zakonski regulisana mogućnost da predsjednik vlade ima savjetnika, reče Matić. Nakon, ako nema te pozicije, naći će se nešto. Na tu poziciju se dolazi inače po diskrecionom pravu premijera i ministra i najčešće je rezervisano za političare koji su izgubili na izborima. Po isteku te funkcije ukazala se i nova prilika. Objavljen konkurs za direktora Agencije za antidoping kontrolu Bosne i Hercegovine. Uz potporu stranke i ispunjenje uslova imenovan je, zna se kako. Na njegovu sreću on kaže, nije se pojavio niko ko bi ugrozio njegovu priliku. Ima još, tako je prošao u administraciji, još jedan Matićev kolega iz parlamentarne skupštine BiH, Mirko Okolić, član SDS-a. On je, pošto je iskonzumirao bijeli hljeb od preko 2000 eura, u dogovoru sa stranačkim kolegom, gradonačelnikom Doboja, Obrenom Petrovićem, postao načelnik odjeljenja za civilnu zaštitu. Dotadašnjem šefu odsjeka, Milku Vidakoviću, sa 39 godina iskustva u toj civilnoj zaštiti, rečeno je, Milko, mi ćemo formirati odjeljenje, idemo s drugim čovjekom za načelnika, tebi će ostati plata kao načelniku, obavljat ćeš funkciju savjetodavnog organa. Pomoć ćeš dalje organizaciji civilne zaštite. Okolić je za CIN rekao da je njegovo zaposlenje bilo rezultat dogovora sa stranačkim kolegom, gradonačelnikom Petrovićem. Da ne povjeruješ, otvoreno i javno. A u isto vrijeme, pazite ovo, građanima Zenice, nadležni i odgovorni, nisu omogućili poslije 15 sati da plate bez provizije račun za vodu i kanalizaciju, kojim je ispostavilo javno preduzeće Vodovod i kanalizacija d.o.o. Zenica. Sadašnja situacija je da građani mogu platiti bez provizije račun za vodu i kanalizaciju na jednom mjestu, ali samo do 14 sati. Halo, nadležni odgovorni grada Zenice kao javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Zašto zaposleni građani nemaju pravo da mogu bez provizije platiti ispostavljeni račun poslije 15 sati? Radi toga ljudi ne mogu, ba nisu mogućnosti dolaziti sa radnog mjesta u toku radnog vremena. Sadašnja je, kao što rekao, situacija nepovoljno su položaj oni koji rade u odnosu na one druge sugrađane koji su mogućnosti da vodu plate do 14 sati. Ljudi moji, kakvo je ovo ludilo u koje smo mi upali u ovo vrijeme u kojem živimo? Jel ovo sanjamo ili šta? Dokada? Gdje je kraj? Čuj, provizija ako plaćaš poslije 14 sati. Što bola ne bio? Što? Vraćamo se vijestima. Adrijan Kurtišaj. Hvala Mimo, mi ćemo u nastavku Svijet. U posljednjih 5 godina broj zahtjeva za azil u Njemačkoj znatno je povećan. Ministar unutrašnjih poslova smatra da Njemačka nije preplavljena izbjeglima. Za one migrante koji uspiju doći do Europe, Njemačka je jedna od najpoželjnijih odredišta. Broj azilanata enormno raste. Od početka maja do početka juna broj tražilaca azila drastično je porastao, posebno mislim na balkanske rute, znači i putevi koje vode preko Grčke i Balkana, dok je put preko Libije i Italije neznatno porastao u odnosu na prethodnu godinu. Najveći broj izbjeglih je iz Sirije i zemalja koje su zahvaćene ratom. Sve ovo je jedan veliki izazov za sve nas. Mi ćemo to riješiti, tu će zajedno biti vlada, općine zajedno sa svojim volonterima. Potrebna su nam naravno i neka rješenja koja treba odobriti kao i smjernice. Oni kojima budu potrebna zaštita moći će ostati i integrisati se u društvo, a oni koji ne ostanu morat će napustiti što prije. Njemački dužnosnici tvrde kako trenutni broj migranata koji borave na području ove zemlje iznosi 10,9 miliona ljudi, što je za milijun više nego u protekle tri godine i najviši je u posljednjih 10 godina. A među migrantima na grčkom ostrvu Kos došlo je do sukoba, dok su lokalne vlasti vode borbu da zadrže sve veći broj ljudi koji stižu tajno sa obližnje turske obale u gumenim čamcima. Mnogi od migranata kampuju po parkovima i trgovima grada Kosa, koji je popularna turistička destinacija. Pokušaj da se migranti presele na stadion zbog registracije propao je, jer je izbila tuča kada se 1500 ljudi okupilo na stadionu. Danas su ljudi došli ovdje, ali policija je napravila problem i ne daju nam papire. Niko nam ne pomaže, a tu smo po sedmicu, dvije ili duže.
Policija je pokušavala da preuzme kontrolu dok su nezadovoljni migranti blokirali puteve. Migranti su zahtijevali da registracija počne brzo blokirajući glavni priobalni put i uzvikujući hoćemo papire, hoćemo da jedemo. Hoteli su puni, spavamo na ulicama, nemamo kupatilo ni šta za jesti, na čekanju smo, a čekanje nas ubija. Na stotine dnevno ih stiže na istočna Egejska ostrva, a riječ je o izbjeglicama koja uglavnom bježe od borbi u Siriji i Afganistanu. Još ćemo o vremenu, sutra će u našoj zemlji prevladavati sunčano vrijeme uz malo ponegdje umjereno oblačnost. Vjetar slab sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnje temperature od 14 do 20, na jugu od 20 do 25. Dnevne uglavnom od 33 do 39 stepeni. U Sarajevu sunčano uz malu oblačnost. Jutarnja temperatura oko 17, a dnevna oko 34 stepena. Toliko o centralnoj informativnoj emisiji. U nastavku slijedi sport. Hvala za pažnju i doviđenja.